zovem se znači Jurica Veselić, radim u Slogi Podravskoj trgovini, trenutno sam na funkciji komercijalnog direktora, na kojoj sam proteklih negdje 1,5 dana. Prije toga sam, znači od negdje prosinca 2013. sam radim kao generalni izvršni direktor u poduzeću Podravski mlin, koji se bavi preradom i preradom žitarica i mlinskih prerađevina. Trenutačno imamo 6 do 7 tisuća aktivnih korisnika, s time da broj korisnika iz dana u dan raste. Kroz inovativni novi sustav nagrađivanja vjernosti kupaca Hedge nudimo brojne pogodnosti u vidu skupljanja bodova ili takozvanih egova, gdje jedan eg vrijedi 1 kunu. Bitno je napomenuti znači da postoje i takozvane obiteljske kartice ili aplikacije gdje se svi članovi obitelji mogu uključiti na jedan račun i tako lakše prikupiti bodove. U suradnji sa našim partnerima, riječkom tvrtkom Login, koja nam vodi sustav ERP, znači održavanje softvera, oni su nam predstavili taj novi inovativni sustav nagrađivanja vjernosti kupaca, gdje smo se mi vidjeli u tome kako bi držali u korak sa trendovima koji su znači, u Europi i svijetu, a kod nas praktički postavljamo te trendove. I bitno je napomenuti znači za one korisnike koji nemaju ili Android ili iPhone mobitel, kako bi koristili aplikaciju, postoji mogućnost korištenja kartica, koja se, znači, prilikom registriranja dobijete broj kartice ili u aplikaciji ili na samoj kartici i u svakom trenutku možete se prebaciti na aplikaciju, što mi pozdravljamo jer je veoma praktična i lakše za korištenje. Smatram da još možda nije prepoznat taj trend i mnoge trgovine još se bore s nekim operativnim strateškim problemima i nisu prepoznale korištenje aplikacije u tom smislu za privlačenje ili novih kupaca ili nagrađivanje vjernosti postojećih. Što se tiče web portala, tu moram priznati da postoji prostor za napredak. Trenutačno imamo postojeće akcije koje su, znači katalog koji objavljujemo dva puta mjesečno ili jedan dvotjedni katalog. On se redovito može vidjeti na stranici, znači imamo također osnovni asortiman proizvoda, artikala koji se nalazi u cijeloj dubini mreže. Također se može vidjeti prodajne lokacije te osnovne informacije o tvrtki, zaposlenicima i općenito o poslovanju. Znači, trenutačno smo aktivni na Facebooku od društvenih mreža gdje se trudimo prikazati široku paletu ponude, također osluškivati potrebe kupaca i stalno osvježavati njihove potrebe i navike. Također u skorom vremenu planiramo se uključiti na Instagram i te još imamo nekakve druge projekte koje bismo za sad još ne bi željeli izlaziti u javnosti.